Institut za turizam provodi veliko istraživanje stavovi i potrošnja turista i posjetitelja u Dubrovniku za turističku zajednicu grada Dubrovnika. Osnovni cilj provođenja ovog istraživanja je osiguravanje relevantne, reprezentativne i pouzdane informacijske osnovice za razvoj turizma grada Dubrovnika. Ukupno će se anketirati 1450 posjetitelja, od kojih 1000 u smještajnim objektima, a 450 s brodova na kružnim putovanjima, dok je osnovni instrument prikupljanja podataka strukturirani upitnik na 7 jezika. Udruga Slavonsko-brodski biciklisti iz Slavonskog Broda organizira povodom Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja 9. memorijalni biciklistički ultramaraton Vukovar-Knin-Dubrovnik. U znak poštovanja i zahvalnosti žrtvama hrvatskih branitelja, biciklisti će u Dubrovnik stići 10. kolovoza, a na mostu doktora Franja Tuđmana očekuju se oko 13 sati. Sutra 9. kolovoza od 1 sat nadalje Sanitat Dubrovnik nastavit će adulticidnu dezinsekciju pojedinih područja grada koja se obavlja metodom hladnog zamagljivanja. Ovoga puta obuhvatit će se šire područje Lapada. Upozoravaju se građani s naglaskom na one koji boluju od asme ili drugih bolesti dišnih organa da za vrijeme zamagljivanja zatvore vrata i prozore. Vozače na povećani oprez u prometu, a pčelare da pčele drže u košnicama dok se u potpunosti ne raziđe insekticidna magla. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite biti uz emisiju 1 na 1 urednice i voditeljice Danijele Demarin Hasanović. Gošća emisije je Nataša Gabričević. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.